Treća postaja, Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo se tebi, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet. Križni put redovnica i redovnika Šibenske biskupije održan je u prošlu nedjelju u crkvi Svetog Ante u Danilo Kraljicama. Pobožnost je uz velik broj vjernika Župe Danilo predvodio šibenski biskup Ante Ivas. Pobožnost je trebala biti održana na otvorenom, međutim, zbog lošeg vremena bila je u crkvi. Put križa je jedna izvrsna pobožnost koju crkva jako preporuča, posebno u ovim korizmenim vremenima. Jer biti na križu i biti s križem, to je naše iskustvo, osim ove djece koje još ne znaju što je križ, ali mi odrasli vjerujem da svatko na svoj način zna što je to križ i kako je križ života koji put jako teško nositi, a mi koji smo još stariji znademo da se ispod toga križa itekako padne. Nažalost, neki se ne mogu više ni dignuti. Neki na tom putu križa ostanu sami, ostavljeni od svakoga. Evo, zato je put križa važna pobožnost, da mi kršćani vjerujemo da nikad nismo sami. Pa kako god bio težak naš životni križ, mi znamo da je Gospodin s nama i da on zapravo s nama korača na svakom našem kriznom putu. Ne znam gdje možemo bolje Isusa susresti nego baš u ovim postajama križnoga puta. Tim više što nas taj put križa dovodi do oltara, to volimo reći, to je 15. postaja, to je ono gdje nas Gospodin po svim križevima vodi, ne u grob, nego u uskrsnuće. Neka mu je hvala i neka mu je čast. Križni put koji su molili redovnice i redovnici bio je posvećen duhovnim i tjelesnim dijelima milosrđa. Molimo da nas Gospodin prosvijetli kako bi u križu, muci i u dobru koje učinimo drugima znali prepoznati da svijet može biti bolji i da je Bog sa nama, poručio je biskup Ante Ivas.